dogovor, odnosno odustajanje. Mi dolazimo u dobroj vjeri, prihvaćamo ovaj poziv koji smo dugo čekali, mislili smo da će biti i prije, ali mislim da je i vlada i politika shvatila da su nam ciljevi zapravo zajednički, da svi moramo brzo i efikasno djelovati u cilju očuvanja ovog zdravstvenog sustava, u cilju koristi za naše hrvatske pacijente, hrvatske građane, jer svi ćemo mi jednog dana biti pacijenti. Jesu li poznati rezultati skupštine liječničkog sindikata? Rezultati skupštine će biti poznati negdje tijekom sastanka. Evo, prebrojavanje je pri kraju, očekujem poruku za vrijeme sastanka, pa kad završimo, onda ćemo vam reći i jedno i drugo. Hvala vam. Hvala.